U tom se izvješću navodi da je Major po rodu Mađar, ali da dobro govori hrvatski. Međutim, Sveta Stolica nije prihvaćala Majorovu kandidaturu zbog toga što nije bio Hrvat, jer su iz prijašnjih godina u njemu postojale sumnje čudorene naravi. Dokaz o Majorovu protuhrvatskom raspoloženju bila je naknadno otkrivena činjenica da je Major poslije smrti kardinala Hajnalda kao kapitularni vikar Kaloče naložio da svećenici Bunjevci, koji su po jeziku i nacionalnosti bili Hrvati, moraju pisati matične knjige na mađarskom, a do tada su ih pisali na latinskom, i denuncirao dotične svećenike ugarskim vlastima kao panslavene. Protiv imenovanja mađarskog kandidata, hrvatski episkopat na kraju oglasio promemorijom napisanom u Zagrebu 23. studenog 1893. u kojoj se iznosi da 8 razloga koji dokazuju krajnju nužnu da zagrebačka nadbiskupija već 3 godine lišena svog pastira pripadne samo rođenom Hrvatu. U promemoriji se ističe da Hrvatska nije misijska zemlja gdje se često šalju biskupi i svećenici stranci, nego ima vlastite sinove dostojne da obnašaju tu službu. Zahtjev za nadbiskupom Hrvatom potkrepljuje se činjenicom, citiram, da hrvatski narod u nadbiskupiji od pokojnog nadbiskupa gotovo nikad nije čuo Kristov nauk iz ustiju svoga pastira zbog njegova nesavršenog poznavanja domovinskog jezika. Tako Mihalović kardinal nije nikada naučio korektno govoriti hrvatski prema ovome. Dakle, to bi trebalo još provjeriti. Ponovno imenovanje stranca istaknuto je kao neprihvatljivo, ne samo zbog obavljanja službe Božje pred narodom, nego i zbog toga što, citiram, dobrobit crkve iziskuje da hrvatski biskupi usmeno i pismeno izvrsno vladaju jezikom naroda i da se sami ističu u promicanju nacionalne kulture. Zahtjev za izborom zagrebačkog nadbiskupa brani se i pozivanjem na hrvatsko-ugarsku nagodbu iz 1868. prema kojoj je Hrvatska u stvarima bogoštovlje i nastave uživala punu autonomiju, kao i pozivanjem na činjenicu da se zagrebačka nadbiskupija još 1852. potpuno osamostalila od kaločke nadbiskupije. Sad ću polako prema svršetku. Nedvojbeno su navedena pisma i promemorije utjecali da Sveta Stolica nastavi inzistirati na postavljanju Hrvata za zagrebačkog nadbiskupa i odbije imenovanje Bele Majera. Uvaživši argumente hrvatskog episkopata, papa je u pismu koje je upućeno u Beč, kojim je odbio Majerovu kandidaturu, uz opće uvjete koje mora imati kandidat za nadbiskupa u Zagrebu, postavio također nužan uvjet da u skladu s kanonskim propisom on bude po volji narodu svoje nadbiskupije. Istaknuo je da Majer nije posjedovao ta odlika. Austrougarski ministar vanjskih poslova reagirao je vrlo ljutito i postoji jedna zabilješka da je izjavio da bi Sveta Stolica trebala na sebe takav plebiscit, dakle na izbor pape primijeniti. No u odgovoru je upozorio da je takav uvjet nije nikada nigdje postavljen, a da mu je naravno odrediva, a isto tako provedivosti granice. Posebice se neprikladnim taj uvjet pojavio ondje gdje car kao u Zagrebu ima nominacijsko pravo za nadbiskupa. Mnogo se važnijim uvjetom smatra da kandidat bude po volji vladi. Dakle, potpuno jedna druga interpretacija uloge, po čemu bi kandidat trebao biti ocjenjivan. Svojim inzistiranjem da zagrebački nadbiskup bude Hrvat, Sveta Stolica jasno je pokazala da je spoznala protuhrvatske političke intencije koje su pokretale austrougarske vlasti prilikom predlaganja kandidata za novog zagrebačkog nadbiskupa i da im je, ocjenjujući ih štetnim za opće interese crkve i partikularne interese naroda u kojem će novi nadbiskup djelovati, koje uvažavalo i štitilo kanonsko pravo, više nije uopće više bila spremna udovoljavati. Dakle, ne mogavši se pomiriti s porazom kojem je u posljednjem trenutku pokušao nametnuti nekog mađarskog kanonika o kojem ne postoje detaljni podaci, ali za to već bilo više nego prekasno. Između Svete Stolice i Beča vođeni su završni pregovori o kojima, nažalost, ne postoje izvori, odnosno vjerojatno postoje, ali nisu otkriveni, nisu dostupni. Sačuvan je tek telegram koji ministar vanjskih poslova Kalnoki 24. ožujka 1894. poslao veleposlaniku Reverteri Salandri, da je nakon što je novi bečki nunci Antonio Aljardi u ime Svete Stolice dao pristanak, novim zagrebačkim nadbiskupom imenovan dotadašnji sremsko-modurski biskup Juraj Posilović. Sedi sa kancija zagrebačke nadbiskupije
Nakon smrti kardinala Mihalovića trajala je 3 godine i 26 dana i bila najdulja u povijesti Zagrebačke nadbiskupije u posljednjih 450 godina. Ranija najduža sedisvakancija dogodila se u 15. stoljeću i trajala 7 godina, od 1433. do 1440. To Silovićevo imenovanje u hrvatskim krugovima bilo prihvaćeno općenito dobro. Vijest je prenio Vijenac, dakle Štadler je također bio iznimno zadovoljan jer je ocijenio da je to hrvatska politička pobjeda, što je svakako bila istina, jer se Hrvatska napokon oslobodila. Dakle, nije sama činjenica uspostave nadbiskupije 1852. još uvijek nije značila oslobođenje od mađarskog utjecaja. Tek je imenovanje Posilovića za nadbiskupa u stvari označilo punu afirmaciju samostalnosti crkve u Hrvatskoj od mađarskog utjecaja. Strossmayer, međutim, nije bio posebice zadovoljan jer je smatrao da je Posilović slaba osoba, da treba biti politički profiliraniji nadbiskup, nešto što bi Štadler bio. Međutim, nije se protivio jer je Posilović bio vrlo aktivan u politici, istočnoj politici crkvenoj, dakle bio je biskup Senjsko-moduški i tu je dakle radio na promicanju starocrkveno-slavenske liturgije, dakle potom ga je cijenio, nije se protivio. Franjo Rački je umro uoči dakle imenovanja u veljači 94. tako da mislimo njegovo mišljenje, ali njegovo mišljenje je bilo identično mišljenju Strossmayera. Dakle, općenito taj događaj je shvaćen kao jedna politička pobjeda koja je konačno onemogućila mađarska posezanja u Hrvatsku katoličku crkvu kao instrument utjecanja na hrvatske političke prilike. Evo, toliko. Nadam se da nisam previše sa tim silnim podacima opteretio. Ako neko ima neko pitanje, neko postavi.